Najteža situacija i dalje je u Donjoj Jablanici, koja je gotovo potpuno uništena. Brojna mjesta su ostala odsječena, sama Jablanica je bila odsječena, pa tako i sva naša naselja. Ne postoji niko do koga se ne može doći i došli smo do svakoga i bilo kakva evakuacija, bilo kakva potreba, tu su sve službe zaštite i spašavanja. Stavili smo se na raspolaganje i evo došli smo ovdje da pomognemo ovome ugroženom stanovništvu. 10 pripadnika RUCZ je došlo na teren, od toga imamo specijalizovanu jedinicu za spašavanje iz ruševina i imamo plan tim, to jest sa teškim mehanizacijom, koji rade svoj posao, evo raščišćavaju se teren, a onda spasioci da bi mogli da pristupe ovim urušenim objektima. Naša Arduana Pribinja je u Donjoj Jablanici, izravno je sada uključujemo. Arduana, ti si sada na terenu, može li se uopće još prići kućama, kakva je situacija, što nam možeš reći? Saša, kao što možeš i primijetiti u odnosu na naše prethodno javljanje, ja se javljam s iste pozicije. Dakle, do Donje Jablanice, konkretno do objekata koji su zatrpani, do spasioca, do ove teške mašinerije, mogu samo članovi porodica radi eventualne identifikacije ili članovi onih porodica čije su kuće djelimično uništene kako bi probali ući unutra, spasiti eventualno što se spasiti. Da, mogu dole i spasioci, mogu istražitelji, ali novinarima je danas po nalogu tužilaštva prilaz. Kao i ostalim ljudima, bilo je onih koji su željeli pomoć i koji su došli iz okolnih mjesta, iz drugih gradova da pruže pomoć, ali dakle nikome u tom smislu nisu dali prilaz Donjoj Jablanici, gdje je situacija, kako nam kažu, iz civilne zaštite i iz vlade Hercegovačko-neretvanskog kantona praktično nepromijenjena u odnosu na jučerašnji dan. Oni vrlo oprezno izlaze sa novim podacima, kako s brojkama, tako i generalno s opisom stanja na terenu. Nastoje, čini mi se, na takav način i upravljati ovom kriznom situacijom. Mole medije da se ne fokusiraju na brojke, da se fokusiraju na ono što je prema njima sada primarna priča, a to je priča o spašavanju i priča o pružanju pomoći preživjelima. Dakle, situacija, kao što rekoh, vrlo složena i danas, a usložnjavala je i kiša koja je padala gotovo cijelog dana, kao što sam spomenuo, veći broj naselja, kako u Jablanici, tako i Konjicu, danas je bez električne energije, oko 80 trafostanica ovdje je van funkcije. Danas kazali su mi iz civilne zaštite da su uspjeli sanirati dotok električne energije prema nekim manjim mjestima, prema recimo Buturović polju, ali dalje je puno takvog posla, prije svega pred pripadnicima civilne zaštite. 67 ljudi, Saša, jučer je s ovog područja zatražilo pomoć u lokalnom domu zdravlja, četvero od toga je upućeno na dalje liječenje. Jedna osoba je u kritičnom stanju na kliničkom centru Univerziteta u Sarajevu. Nažalost, informacije kojima mi raspolažemo dok ih dolazimo u ovom trenutku govore da stradali ih ima i u tim okolnim mjestima oko Jablanice, oko Donje Jablanice koja su bila odsječena. Kažem namjerno bila odsječena jer ste čuli načelnika koji kaže da nema više odsječenih naselja, da su uspjeli stupiti u kontakt sa svima, da je pružena prva pomoć svima kojima je ona bila potrebna. Informacije koje mi imamo govore da ima stradalih, da je recimo jedna trudnica u 8. mjesecu trudnoće stradala u mjestu Zlata i to navodno pokušavajući da spasi svoje starije djece. Zaista vrlo potresne, vrlo tragične priče dolaze s ovog dijela Bosne i Hercegovine. Priče koje su uznemirile ne samo Bosnu i Hercegovinu, nego i cijelu regiju. Danas, osim ekipa iz drugih država, ekipa pomoći, vidimo ovdje i dosta televizijskih ekipa praktično s područja cijelog Zapadnog Balkana. Kada gledamo ove snimke, kada vidimo taj odron, to silno zapravo kamenje, nameće se to pitanje ljudske odgovornosti, s obzirom na činjenicu da je iznad, dakle, Donje Jablanice kamenolom, čije je kamenje zapravo uveliko uništilo ovo naselje. Mislim da sam drugu spomenula i tužitelje koji su na terenu, istražitelje. Sad, što kažu nadležni, kako to komentiraju, što se zapravo sad tu utvrđuje?
Saša, kao što rekao, primarna priča sada je priča o spašavanju, ali druga važna priča je priča o tome šta je u stvari dovelo do ove tragedije. Bilo je ovdje i ranije i poplava, bilo je aktiviranih klizišta, ali nikada Jablanica nije vidjela ovako nešto. Još jučer lokalno stanovništvo pokrenulo je tu priču o tome kako su upozoravali ranije, kako kažu nadležne, da bi kamenolom koji se nalazi, pazi, u ovoj šumi odmah iznad Donje Jablanice mogao da napravi ovu katastrofu uslijed nevremena ili drugih nedaća. Kažu da su upozoravali da taj otpad iz kamenoloma nije adekvatno zbrinu, da su tražili da neko to provjeri, ali da se naprosto niko nije, da naprosto niko nije obratio adekvatnu pažnju na to i da je evo posljedica ovo što mi danas ovdje imamo i ono čemu danas svjedočimo. Lokalni zvaničnici, prije svega oni na kantonalnoj i nižnim razinama, apsolutno danas ne žele govoriti o toj temi, vraćaju nas na priču o tome šta je danas fokus, kažu da će se takvi navodi ispitati. Lokalno stanovništvo pak tvrdi da ta priča o kamenolomu nije neka nova priča, da je kamenolom tu još od prije rata, ali da prije rata nije bio u funkciji upravo zbog tog vrlo rizičnog, rekla bih kritičnog položaja u odnosu na lokalno stanovništvo. Ispod da je aktiviran nakon rata, da je navodno, kako oni tvrde, i proširivan. Ja te navode nisam mogla potvrditi upravo zbog ovog što sam ti sada kazala, da zvaničnici, oni koji su odgovorni za tu priču, nisu željeli tako nešto uopće komentirati. S druge strane, evo čujemo federalnog premijera koji vrlo otvoreno kaže da je dijelom razlog ovakve tragedije, ovog omjera tragedije, ovog broja mrtvih i ovih šteta upravo taj kamenolom, jer se kaže cijelo brdo sručilo na te ljude. Ono što se može vidjeti iz ovih naših snimaka iz zraka je da je upravo jedan dio tog klizišta išao u tom pravcu. Od kamenoloma vidi se taj kamen praktično od samog kamenoloma pa sve do Donje Jablanice. Vidi se da je taj kamen, da je taj otpad s tog mjesta zatrpao dio tog naselja i dio tih kuća, ali to je svakako priča za istražne organe. Oni su na terenu i navodno se dijelom bave upravo i takvim navodima. Da sada čujemo šta kaže premijer Nermin Nikšić o ovoj temi. Kamenolom koji je u stvari izazvao svu onu nesreću, sve ono što se desilo, dakle, bujice, poplava, voda, je mogla da utiče na neke ljudske žrtve, poput onih koji je bilo u Butrović polju ili u Fujnici, ne znam kako su tamo detalje, ali sigurno u Donjoj Jablanici ne bi bilo ovih žrtava da nije bilo kamenoloma, da se nije to brdo sručilo na selo, izbrisalo ga sa lica zemlje. Ministrica nas je i sada na vladi informirala, naravno federacija i nije tu nadležna, pa nema nikakvih dokumentacije kad je pitanje federalno ministarstvo, ali da je informisana i od kantonalnog ministarstva, da je nekad firma ta formirana 2001. godine, ali da nikad nije izdata nikakva dokumentacija o koncesiji i odobrenju za eksploataciju.